Više o toj stambenoj politici o kojoj smo jučer čuli zapravo kao da je ključan razlog zbog kojeg se zapravo i radi sve ovo, zato da bi došli do priuštivog stanovanja. Jednu zanimljivu rečenicu je ministar rekao, a rekao je da smo završili u ovoj situaciji da je danas stanovanje potpuno se nepriuštivo. Mi moramo tu reći da to se nije dogodilo i samo od sebe, nego zapravo da je vlada dobrim dijelom i odgovorna za takvu situaciju. Sjetimo se koliko dugo su inzistirali na APN-ovim kreditima kao mjeri koja potiče priuštivo stanovanje, iako su im svi govorili, uključujući nas dobri niz godina, da iz ciklusa u ciklus diže značajnu cijenu nekretnina i čini stanovanje više nepriuštivo za veliki dio naših stanovnika. Ali nije samo APN one koje nas brine kada vlada provodi stambene politike. U zadnjih godinu dana, u zadnjih dvije godine je vlada donijela čitav niz mjera koje su zapravo trebale ići ka priuštivom stanovanju, ali vidimo da u provedbi, u implementaciji, u konačno i kako formuliraju svoje odluke, dovode do toga da zapravo stanovanje ne postaje priuštivije našim građanima. Navest ću nekoliko primjera. Dakle, naveo sam već primjer APN-a koji je sustavno podizao cijenu vrijednosti nekretnina i time napravio to da je stanovanje nepriuštivo. Kao drugi primjer imamo Zakon o turizmu. U Zakonu o turizmu je vlada predvidjela da će putem turističkih zajednica raditi planove upravljanja destinacijama pomoću kojeg bi se mogao reducirati kratkoročni najam. Sama ta teza da će turističke zajednice, čiji je glavni posao povećanje turističke ponude, raditi na tome da stanovanje postane priuštivo je nešto što ne bi povjerovala ni mala djeca. Dakle, tu se radi o mjeri koja se navodno radi zato da bi se povećalo priuštivo stanovanje, ali jedna od tih alibi mjera samo da se pokaže da se nešto radi. Imali smo primjer ove godine i kako se pokušao riješiti problem zaštićenih najmoprimaca. Naime, umjesto da se sustavno pristupi tom problemu i nađe se način kako se osigurati ljudima da imaju sigurno stanovanje, da imaju priuštivo stanovanje, vlada je odlučila na potez da se većini ljudi koji su zaštićeni najmoprimci pogorša životna situacija, poskupi im najamnina i zapravo da se mnogi od njih brinu što će biti 1.1. kada stupi zakon na snagu i hoće li oni završiti ili na ulici ili što će se s njima dogoditi. Naime, od 1.1. se primjenjuje novi zakon koji treba riješiti njihove probleme, ali evo, oko 2000 umirovljenika se i dalje danas pita što će biti s njima, jer čak i ako dobe zamjenski neki stan, najamnina će im biti značajno veća nego što bi bila u situaciji koje su prije bile. Četvrta stvar koju mi napominjemo, i to će još Gordan malo podebljati sa pričom iz Europskog parlamenta, je zadržavanje fonda javnih stanova. Znači, iako je sad već, ja mislim, i opće poznato koliko smo to već puta i pričali, javni stanovi, stanovi u javnom vlasništvu su ključan mehanizam kako država može kontrolirati cijenu najma i ponuditi svojim građanima najam po nižoj cijeni. Mi, evo, nažalost, sve češće vidimo u medijima naslove država prodaje stanove ovdje, država prodaje kuće ovdje, APN kao agencija također često prodaje svoje stanove. Umjesto da se javna imovina rasprodaje, da se moć države umanjuje, da ponudi svojim građanima priuštivo stanovanje, država kontinuirano i dalje rasprodaje svoje stanove. Podsjetit ću i da u Zagrebu smo napravili upravo obrnuto. 2021. kad smo došli na vlast, smo zabranili prodaju javnih stanova kako ne bi umanjivali tu moć vlasti da ponudi to svojim građanima. Tako da mi se nadamo da sada i kada na europskoj razini krene priča o priuštivom stanovanju, da to neće biti samo privremena mjera izgradnje nekih jedinica koje će se brzo prodati, nego da će se pomoću tih mjera sustavno graditi fond javnih stanova kako bi mogli konkurirati ovoj situaciji na tržištu koja za većinu naših građana postaje neizdrživa. Evo, ja bih sad prepustio kolegi Gordanu da malo priča o toj europskoj razini, a zahvalio bih se vama.